rođen sam u Bosni, 72. godine otišao u Trogir raditi. Ispisao se iz BiH državljanstva, onda su nastali problemi, onda me policija zvala jednom po drugom, pa me godinu dana niko nije zvao dok nije izišlo zajamčenje. 2016. kad sam išao na razgovor sa inspektorom iz SOA-e, nakon mjesec dana sam ja dobio rješenje da mi se ne odobrava primitak u hrvatsku državu. I onda sam ja odlučio pokrenuti spor, znači tužbu. 4 godine će sad, kako nemam nikakvog državljanstva. Ljud sam zato što cijeli život tu radim, živim, plaćam sve državi, ne mogu ni otkupiti stan, ne mogu ništa. Idući godine ću u penziju ići, isto ne znam šta ja znam, nemam pojma šta ću napraviti.